Mi kao Opća bolnica Varaždin nemamo mogućnost, znači, uh, upravo to što ste spomenula, da nam dođu sestre iz nekih drugih uh, zemalja. Znači, uh, taj način pregovaranja ide preko Hrvatske komore medicinskih sestara, Aha. koja je krovna našta organizacija i za sada, koliko znam, za sada još nije aktualizirano pitanje uvoza uh, radne snage i, iz istočnih mm -hmm. zemalja. Uh, ono što svakako se radi na principu naše komore, uh, naša komora, odnosno Hrvatska komora sestara to je zapravo inicijativa za povećanje kvote upisa u srednje medicinske škole kao i na studije sestrinstva naravno da je jedna od ideja i uključivanje njegovatelja u proces skrbi u bolničkim uvjetima, što bi nama jako olakšalo zbrinjavanje pacijenata i na kraju krajeva medicinska sestra bi se mogla adekvatno baviti pacijentom i pružati i dijagnostičke i terapijske sve postupke koje pacijentu trebaju. Osnovni problem gdje vi sestru gubite u svakodnevnom radu, to su vam transporti pacijenata na određene i pripremu za određene dijagnostičke i terapijske postupke, jer vi znate da smo mi paviljonski tipi bolnice i zapravo na taj način funkcioniramo.